mi smo jedno. Poruka je pjesme koju ste vidjeli, spota koju ste vidjeli. Djeca cijeloga svijeta udružila bi se kako bi dali podršku o djeci oboljeloj od malignih bolesti. Danas upravo 15. veljače, zato smo i ekskluzivno odvrtili vam premijeru ove pjesme. Nešto više o tome, o cijeloj akciji, ali i o udruzi, reći će nam gospođa Ljiljana Vuletić. Dobro jutro, dobrodošli. Predsjednica udruge Ljubav na djelu. Dobro jutro. Puno je djece sudjelovalo u ovome spotu. Između ostaloga i djeca iz Hrvatske su se uključila. Jesu, evo. Mogu zahvaliti svima dragim ljudima, pogotovo našoj dragoj dječici što su se uključili. Prije mjesec dana je počela ova kampanja. Kampanju je započela naša svjetska krovna organizacija IKIPO, čiji smo i mi isto član. Ona uvijek okuplja sve udruge širom svijeta da pomognu djeci koja su oboljela od malignih bolesti. Toj kampanji se pridružio poznati kompozitor Christopher Beck. Njega poznamo po ovoj kompoziciji iz Disneyevog hita Frozen. I evo, kao što ste i čuli, pjesma je stvarno fenomenalna, predivna je. Evo, ja, moje emocije su stvarno na vrhu kad sam čula. Mislim, čula sam i tu pjesmu i prije, ali kad vidite tu slatku dječicu, ne možete ono oteti se tom dojmu. Vaša kćer danas ima 19 godina. Da, prošli ste puno toga s njom. Pa evo, od 2005. godine, kada je prvi put ta bolest dijagnosticirana, nekako ja sam se tad našla nespremna i nisam imala toliko snage da pokrenem nešto veliko, da pokrenem ili udrugu ili bilo kakve pomake u društvu. Jer vi kada se nađete u toj situaciji, roditelj se osjeća jako bespomoćno, a prvo što se osjeća u strahu. I to je normalno. To je život tvog djeteta i normalno da ćete sve napraviti da vaše dijete bude dobro. Najveća noćna mora svakog roditelja je upravo čuti ovakvu tešku dijagnozu. Postoje podaci da svakog dana u svijetu u 700 djece, dakle svakoga dana, se dijagnosticira teška maligna bolest. I sami ste rekli, roditeljima treba najveća podrška u tom trenutku, u tom strahu i u očaju. Udruga pruža i psihološku pomoć. Tako je. Udruga ima u sklopu instituta za tumore. Tamo se sad nalazi naš onkološki odjel. Preseljen, u novim prostorima smo. Tu mogu navesti da evo konačno, kako je sustav kod nas tako inertan, prije godinu dana smo tek kao roditelji možemo boraviti s djecom 24 sata, što je nama bilo jako, jako teško. Prije, ja kad sam bila sa svojim djetetom, to su bile jako teške traume za dijete i za mene. Upravo zbog toga je udruga pokrenuta da se promijene i neki sustavi vrijednosti u društvu, a i da se pomognu roditeljima. Znači, postoji help desk u sklopu odjela na kojem se roditelj može obratiti sa bilo kojim svojom problematikom. Mi im pomožemo i ostvarivanje socijalnih prava, znači prava na bolovanje, na prijevoz. Ma mislim, od bilo što roditelj treba, mi mu skačemo. Smještaj, imamo tri apartmana. Tako, imamo i apartmane. I druge udruge postoje koje imaju smještaj, pa surađujemo s drugim udrugama da se što prije nađe roditeljima smještaj. Znači, ta priča s Klajićevom bolnicom je završila. Više taj odjel ne postoji i ona tuga koju smo gledali zapravo i neprimjereni prostori. Da, ali vidite koliko je tu trebalo truda i energije da vi pokrenete nešto. Mada to nije završena priča. Mislim, mi moramo pričati o kompletno dječjoj bolnici. Jer i sada u Klajićevoj postoje neprimjereni odjeli sa drugim odjelima. Znači, mi bi stvarno trebali jednu hrvatsku dječju nacionalnu bolnicu od početka graditi. Evo, to je prvenstveno. Je li točno da raste broj djece oboljele od malignih bolesti? Pa mislim, kad pogledamo neke statistike od prije 50 godina, stvarno možemo reći da. Mislim, maligne bolesti rastu i kod odraslih. To je i način prehrane i utjecaj okoline. Sve je to nekako u sprezi. Je više djece sada, svake godine 55 novo oboljele djece. Prije 50 godina, govorim, toga nije bilo. Ali možemo reći da su sada ipak i liječenja produktivnija. Naša djeca, evo, 2/3 se izliječe. To je jako veliki postotak u nekako kad pogledamo koliko je kod odraslih izlječenje. Ali tu isto možemo reći da postoje različite vrste tumora. Znači, leukemije i tako, to je jako dobro izlječivo, ali neke vrste kod tumora mozga, recimo solidnih tumora, ima jako mali postotak izlječenja. Sada bi u ovom isto htjela reći kontekstu da je upravo ova globalna kampanja
cilj farmaceutskim kućama i svim drugim institucijama svjetskim da pokrenu malo veća istraživanja u te tumore koji nisu toliko česti. Znači, nisu jadna djeca kriva i roditelji tu pate. Trebali bi tu malo biti sensibiliziraniji. Znači, i farmaceutske kuće, njima nismo financijski kolač tako veliki da možemo reći. Znači, to su rijetke bolesti, ali najsmrtonosnije. A možda nismo negdje zaradiš dosta, tako, pa onda malo prebaci njima, toga novca. E, tako, idemo malo istraživati i nove protokole. Trebaju nam novi lijekovi, nove protokole da taj postotak za djecu bude što veći. Nastavit ćemo razgovor, ali predlažem da zajedno pogledamo priču. Naime, veliku pomoć pružaju upravo i mladi koji su eto oboljeli od teških bolesti, ozdravili i onda se mogu družiti sa djecom i sa vršnjacima i pružiti maksimalnu potporu. Pogledajmo što rade mladi u udruzi Krijesnica. U projektu je zamišljeno da mladi ljudi koji imaju iskustvo liječenja od maligne bolesti u dječjoj dobi, sada kao pobjednici nad teškom bolešću, svojim svjedočanstvima ohrabruju djecu koja su trenutno u liječenju, znači ulaskom u bolnice, razgovorom s njima, ali isto tako da podržavaju i djecu koja su završila liječenje i sad se trebaju vratiti u matične sredine, u svoje škole. Na volontiranje sam se odlučio iz razloga što svaki drugi dan sve više i više djece oboljeva od malignih bolesti i shvatio sam kako je meni trebala pomoć dok sam bio u bolnici i da tako i drugima treba pomoć. Naravno, dijete kad se vrati u razred, možda još kosa nije porasla dovoljno. Ja kad sam se vratila u školu imala sam kratku kosu i to je bilo neobično jer su sve djevojčice imale dugu kosu. Nakon nekog vremena dijete se oporavi, imunitet ojača, kosa naraste i izgleda potpuno isto kao i svako drugo dijete. Kada sam ušao u tu cijelu priču, kad pogledam cjelokupnu sliku, pogotovo to prepričavanje svojih nekih događaja i te prošlosti, izaziva velike emocije i nikada nije lako o tome pričati. Znači, u prvom polugodištu prvog razreda ja sam završio u bolnici i kad sam se vratio, naravno, moj razred i razrednice su bili pripremljeni već na sve. Možda ću se ja vratiti bez kose, ali to sam isti ja, stari Marin. Roditeljima je taj projekt donio puno podrške u vidu da nisu sami, da mogu od nas zatražiti takvu pomoć i da se mogu osloniti i da ćemo mi poduzeti sve što u našoj moći da olakšamo ulazak, to jest povratak djeteta u razred. Poveseljava me jer znam koliko znači kada tvoja okolina zna što si ti prošao, kada su upućeni o to sve. Znam koliko je meni falilo da neko drugi zna, jer su se zbog tih predrasuda gdje ljudi te počnu gledati drugim očima. I ti si ili manje sposoban, ti si nešto drugčije od njih. Zato znam onda koliko pomaže kada se okolina osvijesti i koliko će djeci pomoći, pogotovo u tome oporavku. I to je velika stvar i potrebna, jako potrebna. Potpora i pomoć upravo onih koji su preboljeli tešku bolest sigurno je najvažnija. Što kad djeca evo prođu liječenje, kad, ajmo reći, ozdrave, treba ih vratiti u nekakav normalan život, normalan školski sustav, rehabilitirati. Pa da, evo tu bi naglasila, znači, naš sustav u Hrvatskoj. Nakon izlječenja, toku izlječenja postoje posljedice, moramo od tog biti svjesni, od operacije, zračenja, kemoterapija. E sad, treba tu djecu malo rehabilitirati. U sustavu ne postoji jedan jedinstveni sistem kako tu djecu vratiti u normalan život, normalnu okolinu. Teško je njima kad se vrate u školu. Osjećaju da su malo drugačiji, osjećaju da su bili dugo u bolnici, da su izašli iz tog životnog okvira. I tu, recimo, evo, bi trebala jedna rehabilitacija. Tu kao udruga mi smo se pokrenuli zajedno sa dječjom bolnicom da napravimo jedan mali rehabilitacijski centar za djecu i za roditelje u kojem će i psiholozi i razni terapeuti, radni terapeuti, fizioterapeuti i psihijatri, imamo i logopede, ćemo imati pedagoge. Znači, da što lakše ta djeca te posljedice tih teških liječenja oslobode se i da nastave, naravno, u normalan život.
Pa evo, mi možemo samo onda reći našim gledateljima, dobro je zapamtiti imena ovih udruga i vaše udruge i udruge Krijesnica, jer tamo se može dobiti ona prva pomoć kad bolest udari, da se čovjek pokuša s njom na što bolji način uhvatiti u koštac. Hvala lijepa što ste bili naša gošća. Hvala vam što ste nas ugostili. Hvala.